je berbe maslina, stoga smo iskoristili lijep sunčan dan, 23. listopada 2024. te smo krenuli u tradicionalnu berbu maslina. Rezultat je to cjelogodišnje brige i truga oko maslinika, a učenici i djelatnici su ubrali impresivnih 710 kg maslina. Svi su se uključili u akciju. Učenici su marljivo sakupljali plodove, natječući se tko je najradišniji i tko pomaže drugima. Posebno je naglašena važnost timskog duha i suradnje. I mali i veliki su dali svoj doprinos i zajedničkim trudom shvatili koliko je truda potrebno za jednu kapljicu maslinovog ulja. Masline su prevezane u našu slatinsku uljaru na portu gdje su pretvorene u ulje. Dobili smo tako čak 84 litre maslinovog ulja, što je velika nagrada za timski rad cijele škole. Nakon napornog rada svi su se okrepili picom i uživali u sunčanom danu. Za nama je još jedna uspješna berba u školskom masliniku uz puno smijeha i marljivog rada.